Čini se kako je grad Osijek pronašao uspješnu formulu za privlačenje investitora, Dokaz tomu su i posljednji ugovoreni poslovi iz dvije velike multinacionalne tvrtke. Jabil u Osijeku koja se odvija, dakle i sad je već vrlo jasno i vidljiva u našoj poduzetničkoj zoni Nemetin, evo prije četiri dana i najava nove investicije, dakle i potpis ugovora s njemačkom tvrtkom AMS Gir, koja je također proizvodna tvrtka, i koja će vrlo brzo početi graditi svoj proizvodni pogon također u Osijeku. Ukidanje komunalnog doprinosa za investitore i pojednostavljenje administrativnih poslova s gradom promijenili su poduzetničku klimu u gradu koji je prije rata bio poznat po svojoj industriji, a danas po brzo rastućem IT sektoru. Ne želim nikad kad ističem posebno na ovaj sektor, umanjivati ostale, ali oni su također nešto što je probudilo optimizam, što su u posljednjih više od deset godina učinili u Osijeku, postala jedna važna industrijska grana po kojoj smo prepoznati ne samo u Republici Hrvatskoj, već izvan granica lijepe naše, a evo, to dokazuje upravo veleposlanik koji će nakon i ovoga sastanka obići i našu IT zonu i obići i novu centralnu zgradu u IT parku koja je evo na samom završetku, odnosno treba biti funkcionalna za nekih uh, otprilike mjesec dana. A spomenuti veleposlanik je njegova ekscelencija Urs Hammer, švicarski veleposlanik u Hrvatskoj, koji je nakon godinu dana obnašanja dužnosti stigao u nastupni posjet gradu Osijeku. I'm very Impresioniran sam vašim razvojem i uspjehom u privlačenju velikih investitora iz Amerike i Njemačke, što je cijelu ovu regiju učinilo privlačnijom. Spomenuo sam zamjeniku da Osijek igraje veliku ulogu u diverzifikaciji gospodarstva, što je jako potrebno ovoj zemlji, a sve kako bi nešto manje ovisilo o turizmu. Razgovarali smo i o važnoj ulozi sveučilišta koji broj impresivnih 17.000 studenata i pozdravljam inicijativu da se još više internacionalizira kako bi privuklo ljude iz drugih krajeva Europe pa i svijeta. Poveznica sa Švicarskom je Lozana, Osijekov grad prijatelj, ali i jaka hrvatska zajednica koja broji oko 100.000 pripadnika. S druge strane, u Hrvatskoj posluje 60 švicarskih tvrtki, jedna od njih i u Osijeku.